Ovdje sam gost zbog toga da bi govorio o medijskoj situaciji ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj. Situacije su vrlo slične. Postoje dakle nekakve uznemiravajuće vijesti o pritiscima na novinare, pogotovo postoji dosta loše stanje na javnim televizijama koje moraju biti stup koji će iznijeti promjene koje će i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu dovesti do kraja na tom putu prema euroatlantskim i europskim integracijama. U svom izlaganju govorit ću kako treba izgledati ta nekakva konfiguracija javnih servisa, što je smisao javnih servisa, ko njime treba upravljati, kako to upravljanje mora biti transparentno, koji su to novi ciljevi pred kojima se nalazi javna televizija, kao što su borba protiv korupcije, istraživanje porijekla imovine političara i kakvi moraju biti novinari koji će se time baviti.